A onaj koje izmijeni, a zna kako glasi, pa grijeh za to pada na onoga koje mijenja, Allah zaista sve čuje i sve zna. Ko čuje oporuku? Bilo da je čuo od koga? Od oporučitelja ili od nekoga koje je prenio od njega, kako god, pa je nakon toga šta? Izmijeni. Kako god. Čuo sam jednog naših šehova, kaže, tako je babo nešto oporučio i on je došao i ubijedio babu da bude oporuka kako treba. Nemoj živ bio, nemoj pečat udariti naopako pred smrt svoju. I ubijedio babu i babo je napravio oporuku kako će biti. I nakon što je babo umro, sin hoće najstariji drugačije da uradi. I ovaj mu šeh ode ponovo, kaže, ja sam babom razgovarao, babo je rekao drugačije. Kaže, grijeh, kaže, meni zavrat. Kaže, nemoj živio. Kaže, Allahova kazna, meni zavrat. Nemoj, kaže, živio Allahovu kaznu, kaže, ne može niko trpiti, živi. Ne, kaže. Jer da ne bi neko nešto kazao, tako? Jer kod nas je, pola nam je života, šta će ljudi kazati, kako će reći. Treba gledati kako će ljudi kazati tamo gdje je šerijat ostavio prostora, pa ne treba davati ljudima tako povoda da o tebi ružno misle. To definitivno. I to je ciljeva šerijata. Međutim, ako je ugađati ljudima na uštrb propisa, onda nema to svoga mjesta. I kaže, nikako nego tako kako jeste. Kaže, Allaha mi, kaže, nije prošlo 7 dana. Otišao je, kaže, u bolnicu. Nešto mu se, kaže, pojavilo na stopalu. Amputirali desno stopalo. Na lijevom, lijevo, desna potkoljenica, lijeva potkoljenica, desno stegno, lijevo stegno i to kaže sve u kratkom vremenu i umre. Ja Allahovu, ja Allah. Allah, to su riječi. Čovjek oporučio tvoje da ispoštuješ ono što je oporučio. A koga promijeni, pa je grijeh na one koji mijenju. Grijeh te može taj grijeh da vidiš negativnost na ahiretu, može biti na dunjaluku, može na dunjaluku i na ahiretu, a može te uzvišeni Allah oprostiti. Ne znaš šta te čeka. I ovdje najgore što nije on to uradio onako, jeli, nego opomenuti si nemoj i ti opet šta? Činiš.